Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Vladavina vage od 23.9. do 23.10. Vladavina vage nam počinje 23. septembra, završava se 23. oktobra kada sunce pređe u Škorpiju. Budući da Merkur provodi dio svoje retrogradnosti u vagi, mogli bi se naći u situaciji da trebamo ponovno pregledati prošlu dinamiku odnosa ili naš stil komunikacije kada je u pitanju odnos u našem životu. Kako se sezona vage približava svom kraju 23. oktobra, naći ćemo se u sezoni pomrčina koje donose transformaciju, završetke i nove početke. Na dan ekvinocija, dan kada počinje jesen 23.9., sunce prelazi iz zemljane djevice u zračni znak vage, pomičući naš fokus na našu potrebu za vezom i stvarajući ravnotežu u našim odnosima. Sunce koje prelazi u vagu također predstavlja prekretnicu, majka priroda započinje novogodišnje doba, a dolazi do polovine astrološke godine. Simbolično to predstavlja pomak na višu razinu svijesti. Ovim pomakom sada smo potaknuti osvijestiti ne samo kako možemo biti zdravi i uravnoteženi, već i kako možemo stvoriti zdrave i uravnotežene veze sa drugima. Vladavina vage je savršeno vrijeme da se fokusiramo na ljude kojima se odlučujemo okružiti. Ko podržava vaš rast i pomaže vam da budete najbolji, ko vas tjera da se osjećate loše zbog sebe. Ljudi sami po sebi nisu otrovni, ali mogu postati otrovni za nas ako sukobi ostanu neriješeni ili ako razvijamo nezdrave privrženosti. Određeni odnosi također mogu postati toksični kada se nastavlja djelovanje iz straha ili ega. Pod suncem vage svi ćemo dobiti podršku iz svemira, da radimo kroz odnose koji su postali toksični, bilo postavljanjem granica ili pronalaskom novog načina za rješavanje problema. Možda ćemo također morati odlučiti želimo li zadržati određene ljude u našim životima ili je došlo vrijeme da ih pustimo. Vrlo često izazovni odnosi koji dolaze u naše živote pomažu razotkriti naše rane. Zapravo, mnogi od nas imaju tendenciju svoje rane, okidače i nesigurnosti iskazivati na ljudima oko sebe. Osim ako ne postanemo svjesni kada to činimo, to može dovesti do disfunkcije u našim odnosima, a te disfunkcije ponekad mogu jasno otvoriti oči o tome što trebamo iscijeliti ili riješiti u nama samima. Kada je riječ o suočavanju sa izazovnim ljudima u našim životima, ponekad pomaže ako zapamtimo da svi, uključujući i vas, samo rade najbolje što mogu prema svojoj razini svijesti. Ponekad također pomaže razmišljati o izazovima, kao o dijelovima vaše duše koji su ušli u vaš život, kako bi vas podsjetili na lekcije koje ste željeli naučiti i rast koji vam je suđeno postići u ovom životu. Kada stvari promatramo sa ove tačke gledišta, to nam omogućuje da prestanemo prebacivati krivnju ili da budemo uhvaćeni u ono što druga osoba radi i umjesto toga omogućuje nam da razmislimo o tome kako to iskustvo možemo iskoristiti kao katalizator za rast. To ne znači da naučimo tolerisati loše ponašanje. Možemo, naravno, zauzeti svoj pristup i još uvijek postaviti granicu, ali ponekad umanjuje napete emocije kada na ovu izazovnu osobu odlučite gledati samo kao na dio sebe koji pokušava privući vašu pažnju. Uostalom, u svojoj srži svi smo mi povezani i svi smo jedno.
Veza također vrlo često djeluje kao ogledalo, upozoravajući nas na skrivene dijelove nas samih, traume, rane i nesvjesna ponašanja. Isto tako određeni odnosi mogu nas inspirisati, pokazivajući nam ko želimo biti i kako otključati više svog potencijala. Najznačajniji odnosi u našim životima vrlo često pokreću oba ova područja. Ovakva pitanja i teme u vezi s našim odnosima mogu nam se prirodno pojaviti pod suncem u vagi, a mogu biti još više potaknuti činjenicom da je Merkur retrogradan do 2. oktobra. Retromerkur može iznijeti prošlost, tjerajući nas da pogledamo prošle navike, stavove i uvjerenja. Budući da Merkur provodi dio svoje retrogradnosti u vagi, mogli bismo se naći u situaciji da trebamo ponovno pregledati prošlu dinamiku odnosa ili naš stil komunikacije kada su u pitanju odnosi u našim životima. Dok je fokus na našim odnosima, također želimo uspostaviti ravnotežu između brige o vlastitim potrebama kao i problemima drugih. Želimo raditi na tome da budemo suosjećajni i puni razumijevanja, ali i asertivni i spremni postaviti granice ako je potrebno. Također se želimo fokusirati na saradnju, a ne na kompromis. Kada se udružimo i radimo zajedno, unatoč našim razlikama i uvjerenjima, mogućnosti da postignemo, uspijemo i podignemo jedni druge mogu biti beskrajne. Pod suncem u vagi obogatimo svoje živote fokusirajući se na stvaranje ravnoteže i harmonije unutar nas samih i ljudi oko nas. Ne bojmo se otpustiti nezdrave odnose i vidjeti čak i svoje najveće neprijatelje kao učitelje na ovom putu rasta. Atma.hr, obrada treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.